imali smo danas posjet saborskog zastupnika Damira Habijana koji je evo izrazio želju da malo vidi kako jedna od boljih, najboljih strukovnih škola radi, funkcionira, što imamo. Uvijek pokazujemo opremu koju imamo, koja je svake godine nova ili u nekim dijelovima nova. Pokazujemo ove prostore centara izvrsnosti gdje učenici onda imaju mogućnost naučiti i dodatno neke stvari. Doista mi je drago da sam danas evo iskoristio vrijeme i razgledao školu i moram priznati ovo što sam dosad vidio, da doista impresioniralo da jedna takva škola postoji u gradu Varaždinu, Varaždinskoj županiji, a mislim da možemo reći na ponos zapravo svima nama i svim građanima, ali mislim i puno šire. Ja mislim da je zapravo kadar koji se ovdje stvara vrlo lako zaposliti, dakle na tržištu rada, to sam čuo i od ravnatelja i od nastavnog osoblja, dakle ljudi koji, odnosno djeca koja ovdje završe školu, koje dobe obrazovanje, koje zapravo ovdje već prođu određenu praksu, danas sutra će vrlo lako naći svoj posao na tržištu rada. Mislim da je to odlična priča i mislim da je to zapravo odlična priča i za grad i za Varaždinsku županiju. Mislim da je bio oduševljen i da smo mu na najbolji način prezentirali što radimo, opremu, prostor, prodiskutirali neke probleme s kojima se susrećemo, a to su nam nastavnici, pogotovo u ovom stručnom dijelu predmeta elektrotehnike i strojarstva, a naši učenici će ići i u Zagreb u Sabor u sklopu svoje van učioničke nastave, politike i gospodarstva. Tu se vidi ogromna razlika, dakle u vrijeme kada sam ja upisivao srednju školu, bilo je, ja bih rekao, dijametralno suprotno, nekako su gimnazije, to neko opće obrazovanje zapravo koje je pružalo, bilo uvijek prioritet, bih rekao, kod izbora. Strukovne škole možda nisu dolazile toliko do izražaja, a danas ja mislim to promijenilo totalno i mislim da je to i dobro. I mislim da pogotovo u Varaždinskoj županiji doista danas djeca koje žele, dakle, strukovno se obrazovati imaju odličan izbor.